I Tibor sa koju godinu tamo? Pjesme opet pjevati, naše će se baklje osjetlati i neka će izgledati to samo imamo. Bravo!
Obavijest navijačima Dinama na sjevernoj tribini. Molimo vas, nemojte upotrebljavati pirotehnička sredstva radi sigurnosti vas i svih sudionika utakmice. Poštovani gledatelji, druga izmjena igrača u Dinamu. Igru napušta dio svoga tima broj 9, Bruno Petković. A umjesto njega u igru još od broj 18, Josip Drmić.